Treći zadatak je snimanje odziva električnog sustava na promjenu ulaznog napona 1.8, dakle to je 10 SOT i za zadane vrijednosti parametara sustava 1.9 koje smo već unijeli. Dakle, u zadatku piše, ako smo sve napravili kako treba, schemu i unijeli parametre, onda bi se odzivi napona kondenzatora morali poklapati. Mi znamo još dodatno da nadvišenje bi trebalo iznositi oko 8% iz pripremnog dijela vježbe, te da je vrijeme prvog maksimuma 4 milisekunde. I sad, ako to znamo, simulaciju ćemo izvršiti klikom na ovaj gore gumb. Dakle, sve bi trebalo biti podešeno i dvostrukim klikom na osciloskop, stiskanjem auto scale, dobili smo nekakav odziv. I sad ovdje treba primijetiti neke stvari. Dakle, ono što trebate uočiti kad gledate bilo koji odziv je da li imate kompletnu vremensku skalu na osciloskopu. Mi imamo 10.000 točaka, najmanje to smo osigurali postavkama simulacije, da bi imali lijepi glatki odziv. Odziv je gladak, međutim primijetite da imamo samo posljednjih 10 milisekundi simulacije. U postavkama osciloskopa pod tabom History je po defaultu namješteno da snimate maksimalno 5.000 točaka. I ovdje se dogodilo upravo to da se posljednjih 5.000 točaka zapisalo u ovom osciloskopu i onda je dakle najjednostavnije rješenje da ovaj limit od 5.000 točaka maknete i ponovite simulaciju. Dakle, tu se sad vidi da je samo pola simulacije bilo prikazano. Dakle, ponovimo simulaciju, auto scale i dobijemo onaj naš kompletan odziv. Dakle, inače, prvi odziv na osciloskopu je žuti. Ovo tu ljubičasto što se vidi je zapravo drugi odziv koji vrlo vjerojatno preklapa onaj žuti ispod. Dakle, ovaj ljubičasti je bio odziv prijenosne funkcije. Ja ću sad tu zoomirat iz dva razloga ovaj maksimum. Dakle, vidimo da je vrijeme prvog maksimuma 4 milisekunde, dakle 4,02 puta 10 na minus treću. A iznos je 10,8. Dakle, to je onih 8% nadvišenja koje smo dobili. Prema tome, sve štima sa pripremnim dijelom vježbe. Ne mogu vam pokazati sad ovaj žuti dio jer nam je simulacija očito vrlo precizna. A tome možemo doskočiti da malo pokvarimo tu simulaciju, pa ćemo recimo ovdje staviti psim kroz 50. Ovaj broj 50 vam je inače nešto što je default u većini slučajeva. I sad tu već vidite da se naziru nekakve grbe u tom odzivu. Ako pokušamo sad zoomirati, vidjet ćete da opet nećemo dobiti, nećemo vidjeti zapravo rezultat iz razloga što MATLAB spaja sa pravcima susjedne točke. Dakle, trebali bi ovdje napraviti nekakav drugi način crtanja da vidite ove tu razlike. Dakle, opet imamo da ne možemo vidjeti ovu žutu krivulju. Vratit ću nazad postavke na lijepi glatke odzive, znači 10.000 točaka, a da se uvjerite da je žuti odziv zaista tu, pa jednostavno maknut ćemo ovu žicu. Dakle, ljubičast je sad ostao dole, a žuti je ovdje gore ostao. Prema tome, ako vratimo ovo natrag, vidjet ćete rezultat preklapanja. Ova opcija je tu zgodna, Save Current Axis Settings. Dakle, sad kad pokrenemo simulaciju, vidjet ćete da će se ovaj odziv ljubičasti samo preklopiti preko žuta. Evo. Dakle, simulacija je napravljena precizno, štimaju rezultati simulacije sa pripremnim dijelom te same simulacije. Provjerimo još jedan put u zadatku
da li je nešto trebalo napraviti, nije, i tu ćemo onda završiti sa trećim zadatkom.